Još jedan uspjeh od bekašica osnovne škole Augustinčić. Udruga mladih Bronx organizira malo nogometni turnir. Komunalno poduzeće posjeća korisnike na nove račune za usluge. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Na jučerašnjem regionalnom školskom natjecanju u Bedekovčini odbojkašice osnovne škole Antona Augustinčić ponovo su bile najbolje. U konkurenciji od najboljih ekipa četiriju županija djevojke su osigurale zlato. Nedavnom pobjedom na županijskom natjecanju odbojkašice osnovne škole Antona Augustinčić pokazale su zavidnu formu i osigurale plasman na regionalno prvenstvo. I to je čini se bio lak zadatak za djevojke jer su pobjedu odnijele i na ovoj razini natjecanja. Super smo igrale i zadovoljni smo. Osvojili smo prvo mjesto i eto, idemo dalje na državno i jedno čekamo. Kako su bili protivnici? Pa bili su onak, dosta jaki su bili, ali eto, pobijedili smo ih. A koji je recept za uspjeh? Dobra atmosfera i da smo sve uz jednu, jedna u sve, to je to. Koliko često trenirate? Pa imamo 3-4 puta trening tjednom i tak. No, pobjeda na regionalnom natjecanju ne znači da će mirovati pred djevojkama su dvotjedne pripreme za državno natjecanje u Poreču. Prvaci županija, Sisačko-Moslavačke, Krapinsko-Zagorske i Bjelovarsko-Bilogorske i naše. Naša škola je osvojila prvo mjesto i ustvarila je plasman na završnicu državnog prvenstva u Poreč za 2 tjedna gdje će biti među 6 prvaka regija. Znači, naša škola, naša ekipa je ušla među 6 najboljih ekipa u državi. S obzirom na odlične rezultate i očekivanja su velika. Da se borimo do kraja i da naravno, ako Bog da, osvojimo prvo mjesto. Udruga mladih Bronx u subotu organizira malonogometni turnir Top 16 na jezeru Zajarki. Svi zainteresirani za sudjelovanje još uvijek mogu oformiti ekipu i prijaviti se za sudjelovanje. Osim turnira, članovi udruge pripremili su i popratne sadržaje. U predahu između utakmica posjetitelji će moći uživati u glazbi i roštilju. Radimo ovo iz razloga da maknemo malo ljude mlade iz kafića, da se pridruže sportom i rekreaciji u ovim predivnim danima. Uz to će biti popratni sadržaj glazbe gdje će nastupati DJ Erik. On će tokom cijelog događanja održavati ritam uz muziku, bit će roštilja, bit će zabava. Dođite, odazovite se ovom projektu, bit će ugodno, veselo i vidjeti kako udruga Mladih Bronx funkcionira. U slučaju kiše ćemo odgoditi projekt što ćemo naknadno najaviti novim plakatima ili putem radija, televizije i na našoj Facebook stranici. Iz komunalnog poduzeća podsjećaju korisnike da su na računima od siječnja promijenjeni uplatni računi na koje se plaćaju usluge vodoopskrbe i odvodnje te usluge zbrinjavanja otpada. Mole stoga sve korisnike da pri plaćanju računa paze da platni račun bude ispravan. Ukoliko se uplata obavi na stari broj računa, obveza neće biti ispravno zatvorena, te će na sljedećem računu biti iskazano ili dugovanje ili pretplata. U tom slučaju ispravak uplate svaki će korisnik trebati osobno zatražiti na šalteru komunalnog poduzeća. Da bi se izbjegle krive uplate, upozoravaju da se usluge vodoopskrbe i odvodnje, odnosno zbrinjavanje otpada, plaćaju odvojenim novim uplatnim računima. Iz HEP-a je stigla nova obavijest o radovima u Zaprešiću, Jakovlju i Gornje Bistri. Zbog radova na postrojenju sutra od 12 do 15 sati neće biti struje u Zaprešićkim ulicama, Kolodvorskoj i Ribički put. Od 9 do 14 sati struje neće biti u Zagrebačkoj ulici u Jakovlju. A od 8.30 do 14 sati neće biti električne energije u Vinogradskoj i odvojku Vinogradske, zatim Kabulšaku i ulici Braća Radić. U slučaju lošeg vremena radovi u Gornjoj Bistri se odgađaju. Policijska postaja Zaprešić zabilježila je između ostalog 2 prometne nesreće i 1 provalu. Pogledajte dnevno policijsko izvješće. Od događaja zabilježenih tijekom 24 sata na postaju području policijske postaje Zaprešić izdvojili smo sljedeće. Dana 8.4. zaprimljena je dojava o provali u fotostudiju u Zaprešiću u ulici Pavla Lončara. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije izvršen je očevid. Bilježimo i kazneno djelo krađe u Zaprešiću na trgu žrtava fašizama broj 11. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljena je kaznena prijava. Dogodile su se 2 prometne nesreće sa ozlijeđenim osobama i to u gradu Zaprešiću na raskrižju ulice Bana Josipa Jelačića i Augusta Šenova i u mjestu Pojato u ulici Matije Kupca kod broja 49. U petak u 19 sati u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta održat će se predavanje Hrvoja Kosoveca Autogeni trening. Slijede i ostale najave događanja.
12. travnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19 sati i 30 minuta održat će se zaprešička revija đaka i studenata glazbe. 12. travnja u crkvi Marije Kraljice Apostola s početkom u 20 sati održat će se koncert Tužni glas se sekstran u sklopu 23. svečanosti Pasionske baštine. 13. travnja u Novim dvorima s početkom u 17 sati možete prisustovati u prizorenju Kristove muke u organizaciji udruge Stepinčeva Oaza mira. 14. travnja u dvorani srednje škole Banja Josip Jelačić s početkom u 8 sati održat će se uskršnji turnir ženskog košarkaškog kluba Jabuka. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak dana.